Hrvati nisu naučili na pamet. Naime, pamet je nešto što te tjera da ti sam svojim umom nešto zaključiš, ali to nije ono što bi Hrvati htjeli i što ih uopće uče. Jel? Dokazano je na europskim testovima da će djeca jeli, čak rješavati matematiku, fiziku, kemiju i tako dalje, ali nije u stanju zaključiti zašto je Dostojevski napisao nekakav roman. Nije u stanju povezati A sa A, B sa B, nije u stanju shvatiti zašto postoji uopće realizam u književnosti znam jer sam pisao Djeci lektiru, i onda on jednostavno tambura, tako ono nauči na pamet, ako uopće nauči, najbolje da ni ne nauči, jel' Mi smo imali jedan slučaj, sad sam pročitao, kaže ona mala, je li guzonjina kćer, ona je upisala klavir, tamburanje klavira po tamo akademiji, ona će biti jednog dana pijanistica, a nije bila u stanju shvatiti ono što su joj rekli profesori na maturi, kad budeš rješavala test, nemoj se potpisati. Pa se ona potpisala, jeli, pa je pala na tom testu, pa tamburanja, pa na silu, pa po medijima i tako dalje, ali je besmislica u tome što ta curica nije uspjela A i A zbrojiti. Ljudi moji, shvatite jednu stvar. Pamet nije navježba tamburanje po klaviru i može čak biti malo isposobniji od drugih ljudi. 14 sati dnevno tamburanje po klaviru nije pamet. Jer, jel te Mikica Džeger, sjećam se davnih priča, kaže, neki je menadžer rekao, Rolling Stonesi će uspjeti, ali, jeli, rekao je valjda Brianu Johnsu, on je tad bio menadžer, veli, uspjet će, ali maknite ovog ružnog lika sa napumpanim ustima i bit ćete uspješni. Dakle, 50 godina kasnije taj lik koji sad ima 80 godina, koji je vrtio gujscom prije 50 i za kojim su trčale curice, trče i danas do duše zbog bankovnog računa, jeli, on je bio taj koji je napravio od Rolling Stonesa nešto jer je bio skladatelj on i još jedan ljepotan Kit Richards. To nema veze, dakle, bit stvari je u kreaciji. Imaš kreaciju, nemaš kreaciju. Imaš pamet, nemaš pamet. Evo sad ovo tamburanje tamo po imovodskome, ajme, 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 ajme. Dakle, postavilo se pitanje na testu. Jesi li ti Hrvat? Jesam jesi li ti katolik? Pa kažeš jesam ako jesi. Ne, nisam. Zašto nisi? Pa zašto si glup tambura? Što nisi rekao? Katolik sam i dobro. Nego nisi katolik, nego si ne znam što. I onda te ovaj pita jesi pripadnik vjerske zajednice ove ili one. Jesi pripadnik katoličke vjerske zajednice. Dakle, to nije povezano jedno s drugim. Ti možeš biti kršćanin, možeš biti protestant, možeš biti jehovin svjedok, isto si kršćanin. U čemu se radi tu? Ljudima nije jasno te subtilne razlike, njima uopće nisu jasne. Oni su ko se kirče, ono, kako on lupi, tako mora biti. Dakle, zato je u imotskom hrpa kretena doslovce rekla da oni nisu katolici, a jesu katolici, pa se bune. Dakle, jel te pita neko? Je. Pa što nisi rekao? Jer ti nisi naučio misliti. Ti ne možeš razlikovat ovcu od krave. To je tvoj problem, jel? Evo, uzmite sad ovo tamburanje po Zagrebu smeće, jel? Dame i gospodo, svi mi koji živimo u zgradama u Novom Zagrebu imamo smetladnike. U smetladnik stanu fine one kante, ne znam koliko one imaju, nemaju metar. Možda imaju metar, jel? Stare ih pet. Ali ljudi uporno uživaju u tome da kanturine van iz, iznesu, jer je to tako rekao Mićan Bandić, i da u te kanturine bacaju najgore moguće smeće, krupni otpad i tako dalje. E sad je dosta više tog bacanja, jeli, i drame, i ovo i ono, daj samo uključi mozak. Dakle, imaš si svoj smetlarnik, imaš si svoj ključ, imaš si svoje kante, bacaj smeće. Kako će on dokučiti jel te, svojim umom, treće razredim, da on se ne može ponašati kako hoće, dakle da postoje pravila i ko je pametan, taj kuži pravila. To, pa to je razlika, pazite ljudi moji, pa testovi inteligencije postoje 150 godina, jel? Ono, dovedi nekog iz Afrike, nekog iz plemena i e, vodi ga preko ceste on će skužit da kad upali se crveno svjetlo ne treba ići preko ceste, kad se upali zeleno treba, a neki drugi nikad neće shvatiti. E to je razlika između pameti i nepameti. Neko je pametan, neko nije pametan, nažalost nismo isti. A šta ćemo mi sad? Neko može biti pametan, a može biti užasno ružan, klempav ovakav, nosat, drži ne daj, ali to ne znači ništa, onaj lipi, ajme majko koliko lipotica smo imali, a da ne pričamo o ovim lipoticama što su ugradile PVC, pa niti ima sise, niti ima nos, niti ima uši, nema ništa, nego je PVC to donio. Dame i gospodo, još jedno vam kažem. Naš je spas da počnemo razmišljati. Finska, recimo, mitove pričaju o tamošnjem školstvu, ali tamošnje školstvo je tako organizirano da ono tjera dijete da misli. To dijete mora misliti, ono se mora snaći u životu, ono mora rješavati problem. Kako ćeš ti e, biti ono nekakav pametan ako imaš dudicu i ako niko nikada od tebe ne traži ništa? Pa to je ono o čemu ja govorim svih ovih godina. Mi smo organizirali prosvjede, dođeš na prosvjed pa tamo držiš govor pa ovo, pa ono, pa protiv države, pa... A sto ljudi došlo. Jer ima se očito sviđa ovaj nakazni sustav u kojem, jel te, oni vladaju, u kojem oni imaju vile s bazenima, a ti si se zadovoljio time da ti bace kost oglodanu, ono pileću kost, pa ti još malo nađeš komad mesa, pocuslaš i to je to. I to je cijelo vrijeme poanta Hrvatske države, dakle, odsutnost pameti u odnosu na, jel te, odlučnost, hrabrost, a odlučnost i hrabrost stič, stičeš kako? Tako, što razmišljaš, što imaš znanje, što si pročito, što si čuo, pa kad ti neko nešto laprda, ono, balavi gluposti, ti malo razmišliš pa kažeš, čekaj, pa nije to, nije istina da je to, su gluposti, šta je... E, to je ono o čemu ja cijelo vrijeme govorim. Mi se suočavamo sa odsustvom bilo kakve pameti. Kad nemaš pamet, nemaš hrabrost. Kad nemaš hrabrost, ti si kukavica. Ti se pokrivaš ušima. Ti doma naričeš kako se ništa ne može, sereš u gaće. I tako odgajaš svoje dijete, onda je ono isto koji i ti, dakle, nesposobno. Trebaju trojica da ga vode, a ti troje koji bi ga trebali voditi su još gluplji od njega. E to je, vidite, kažem, jedna situacija koju mi ne možemo riješiti nikako drugačije nego tako da pustimo u medije, u javnost, a medije plaćamo. Ja vam opet kažem i govorit ću to svaki put i u svakom videu, jer je to prestrašno sa čovjek iz medija. Dakle, zašto dva milijuna eura neko daje nekome da bi on njega lagao? Daš mu dva milijuna eura, on ima nekakav svoj privatni medij i u tom mediju priča o nekakvim kokoškama. Te kokoške rekla ova, rekla ona, rekla da krekla. Dakle, tu nema uopće pameti. To je ono e, pretvaranje cijelog jednog naroda u nešto potpuno ograničeno. Ja tebe plaćam, ja imam pravo od tebe tražiti da mi daš pamet, da mi daš analizu, da mi pojasni što se uopće događa jer ljudima uopće nije jasno meni nije jasno ono bere zaustavi na cesti pa mi lupeta gluposti ali ja nisam tvoj ono psihijatar pa da te liječi pa nije moje nije, nije moj kanal to što ćeš se ti iživljavati, pa ja govorim ono što govorim, govorim ono što mislim, moj kanal je besplatan, kad ga budeš platio možeš tražiti nešto od mene, u suprotnom pa nisam ja, kanta za smeće tvoja, pa da ti laprdaš i ne znam šta izmišljaš. O tome, dakle, cijelo vrijeme se radi. Nije navježbati, nije biti dresirani mangup nešto. Možeš ti, jeli biti jako sposoban na silu tjelesno, ako si cijeli život utreniran i tako, vidim jučer jedan pametan jeli komentar, kaže onaj Fernando Tore, slavni nogometaš. Pa kaže, ne može ga prepoznat jer on ništa ne radi u životu, jeli, igrao je nogome, zaradio je milijarde, pa sad ne radi ništa u životu, nego trenira u, u teretani. Pa ko kaže da je to simbol ljepote, ta utreniranost? Kakve veze ima? Pa ja sam znao toliko kokošara. Ljudi koji su sebi umislili u svojoj uh, umobolnosti, u svojoj, jel te, starosti, da on ako vozi bicikl, ako trči, ako vježba u teretani, on je simbol nečega. Pa ga šljokne srce. Kakve to veze ima? Dakle, zdrav, normalan život podrazumijeva da ti moraš normalno se kretat, ne nenormalno. Šta će ti teretana i vozikanje na biciklu u 70. godini? To neko tko ima 70 godina ne radi. Šta će ti, ne znam, doma tri ekrana? Šta će ti doma ovo ili ono? Dakle, tvoje je, ako si pametan, da razvijaš mozak. A mozak ćeš razvijati tako što ćeš sjest doma pa ćeš proučiti situaciju pa ćeš znati što se događa. Ovaj će ti pričat, jeli. Što oni, ono, oni razvijaju cijelo vrijeme filozofiju straha. Kad je 38. u 8. mjesecu, ajme, kaže, zatoplilo, globalno zatopljenje, globalno zamrzavanje. Pa kad će biti lepati plus 38 nego u 8. mjesecu? će biti u prvog 12. E, onda je problem dakle mi nešto što je normalno je normalno što nije normalno je nenormalno nemoj mi tu razvijati filozofiju straha sad će putin će bacit roknut atomsku bombu kako će roknut atomsku bombu prvo neće mu dati oni oko njega koknućega će ga ono ko to na cestu. Zašto? Zato što kad baci atomsku bombu, izbrisat će 30% europe Pa ćemo mi baciti atomsku bombu, pa ćemo izbrisati cijelu Rusiju, skup sa smrdonogim Putinom, Šojguom, Lavrovom, šta? Pa to su nenormalne stvari. Dakle, ako si pametan, malo razmisli. I nemoj mi podvaljivati kakve atomske bombe. Ko će bacati atomske bombe? Pa ti nisi normalan ako takve stvari pričaš i ako razvijaš strah. I oj, plus je 38, minus je 20. Pa minus 20 je kad? Iza nove godine kad je normalno da je minus 20. O čemu mi pričamo? Dakle, ljudi moji, dajte malo. Toliko se trudim već godinama, toliko laprdam, već su mi suha usta. Toliko godina već ne radim i sve sam uložio u to da probam objasniti ljudima da naprosto počnu razmišljati. Meni ne trebaju idolopoklonički štakori, oni trebaju džihad i marku, oni trebaju pernaru i takve. Meni ne treba. Meni je potpuno sve jedno, sve dotle dok Europa, dok Kanada, dok Australija gleda ovo što govorim, meni je to dovoljno. Meni ne trebaju neki koji će mi lizati ovo ili ono koji će se meni diviti. Još mi manje trebaju bolesnici koji mi dolaze jel, na moj kanal jer to je moj kanal. Ja ne radim i ne dižem se u sedam ujutro zbog toga da bi neko od mog kanala radio svoj jel, te biltenčić, kolumnice, da bi filozofirao. Brate, mili, ko ti brani? Pa pokreni kanal. Ako si ti toliko pametan, sposoban. Ako te ljudi žele čuti, pa što ne bi brate, mili, ti pokrenuo kanal pa će tisuće ljudi, milijuni će te slušati. Kažem ljudi moji, počnimo. Ja ja ne mogu više podnositi tu glupost. Mi smo u takvoj žalostnoj situaciji. Prvo jel uopće će biti grijanja? Hoće li biti struje? Ko će platiti tu struju? Kako ćeš platiti struju, a ljudi su navikli, ja sam vidio kako se ponašaju ko će platiti struju koja je milijun puta otišla u nebo ti se moraš racionalno ponašati ti moraš doma sjesti i upotrijebiti svoj mozak čemu ti služi mozak šta ako je cipela ili, ili, ili krpa za brisanje cipela onda šta dakle kažem ljudi moji dajmo pokušajmo razmišljati pokušajmo shvatiti da smo u teškoj banani pokušajmo shvatiti da smo samo mi odgovorni za to. Jer mi smo ti koji 30 godina smo doveli sami sebe svojim načinjenjem, svojom glupošću, svojom odbijanjem da razmislimo. Smo se doveli u situaciju da oni rade što hoće, a i oni su jednako tako glupi jer nemaju pojma da se može dogoditi da neki pametni, osviješteni kažu dosta e sad je jedino pitanje ima li takvih pametnih i osviještenih da se vratim na sam početak lako je sviranje klavira lako je upisat akademiju ako 14 sati dnevno si spreman i dresiran tamburat po klaviru ali i arsen dedić je upisao akademiju i završio onu neku trubu nema pojma šta je pi je li ali arsen dedić je pokazao svojom kreacijom što je on svojim skladanjem pjesama, svojim tekstovima i ne mora biti da je netko vrijedan ako je Mikica Džeger i Arsen Dedić. On može biti nekakav ozbiljni muzičar i tako dalje, pa napisati sonatu, napisat ovo, napisat ono, ali iza toga kad ju napiše mora stajati umjetnost. A ako ne stoji, no, kažem ono, stavi si poklopac na lonac, svak može staviti poklopac na lonac, pa s čekićem po loncu, dobro je ono, ili će odjeknuti, ili će ostati nekakva fleka od udarca, ali u svakom slučaju lonac, uvijek ostaje lonac, nikad lonac ne postane ekspres lonac zato što si upotrijebio pamet.